Evo, dobro večer svima. 8 je sati, čujemo se, odlično ima tona, ima slike. 53 osobe, ovo ljetno, kasno, poslije podne ili moglo bi se reći predvečer je ponedjelja, kao i svaki ponedjeljak, držimo naš redoviti webinar. Plan je da sada tijekom ljetnih mjeseci, kada budu ove vrućine i ljudi na godišnjim odmorima, da ubacimo možda jednom dva put webinar, pa ćemo malo više ovako se preko kompjutera, laptopa, mobitela čuti nego vidjeti. Ja se nadam da i Marija sada čuje ton, ona kaže da nema, ali trebalo bi biti sve u redu. Moje ime je Balint, kao što i vidite, i večera sam ja zadužen za ovu web konferenciju pa sta, uključio sam snimanje izgleda zadnji puta nismo imali, nažalost super je bio webinar Atila je to odlično profesionalno održao i žao mi je što je možda nije kliknio na ovaj rec samo to, ali evo drugi puta će biti još i bolje, pa i meni, i, i nama drugima koji držimo webinare se to zna desiti evo, ako je i kod Marije došlo. Onda možemo krenuti. Imamo e, dosta novih informacija. <gled> e, kao što ste i vidjeli e, oni koji pratite našu Facebook grupu, ovim putem pozivam opet one koji još nemaju, koji nisu pristupili ili nemaju Facebook, otvorite se pa da budete tu sa nama, jer ovdje ipak se sve informacije, videomaterijali puno bolje mogu postavljati nego na mail ili neke, nekim drugim načinom komunikacije. <gled> e, mene još uvijek, kao što i čujete, muči ova alergija, ali evo, preživio sam pa ću preživjeti i dalje. Malo ćemo kašljucati, ali eto, nemojte mi zamjeriti. E, sutra krećemo sa turnejom za šesti mjesec imamo u 19 sati, tako je, dobro ste čuli. Malo zbog vrućine smo stavili sat kasnije, mislim svugdje. Znači sutra smo u Beogradu, a preko sutra smo u Novom Sadu, četvrtak smo u Osijeku. To je za ovaj tjedan, a idući tjedan ćemo biti Ljubljana, Maribor, Zagreb i po svemu sudeći i Banja Luka. To će nam još nekica potvrditi, pa ćemo ubaciti i to. I onda, e, bit će tu još jednom osijek, e, ako dogovorimo i suboticu, uglavnom, evo, taj mjesec negdje do 15.20., do oko 20. 6. ćemo to i odraditi. E, za rijeku nismo još dogovarali, vidit ćemo ako ima potrebe, e, evo, pa neka to bude ovako informacije što je Skyway za one koji prvi puta čuju i koji su nešto malo znali vidite mi već oko dvije godine tu radimo držimo webinare putujemo, držimo te naše offline seminare jedanput mjesečno u prosjeku po gradovima i naša regija je odlično izrasla u jednu Uh, lijepu, veliku organizaciju, uh, dobra je atmosfera svugdje i uh, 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 svako može naći ono što želi. Pa ako bi Skyway uh, rekli uh, u najkraćim crtama, Skyway je jedan najsigurniji, najisplativiji, najpouzdaniji transportni sustav koji je ikada postojao. Uh, zašto? Pa večerašnja kratka prezentacija će vam dati odgovore na sve to. Ako niste malo surfali, gledali, ima dosta video materijala, ima i pisanih materijala, a Skyway je sada već toliko napredovao da više nema povratka na nesreću onih negativaca, skeptika koji nisu vjerovali, Sada Skyway ide samo naprijed. Večerašnje vijesti, koje ćemo reći, nas motiviraju da smo na dobrom mjestu, u pravo vrijeme i svi smo sretni zbog toga. Radujemo se jer naš uspjeh i, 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 i dolazi. <clears throat> I sav ovaj rad, trud, ulaganja, što novčana, što fizičkog posla, na, nam donosi ploda i ja vjerujem da smo mi sada jako, jako pred eh, kraj. Za pokretanje jednog takvog velikog svjetskog projekta, koje je gospodin Junicki, kada je eh, odlučio krenuti eh, nakon 40 godina istraživanja, eh, 2014. godine je osnovao Skyway, od onda... Eh, Skyway se nalazi u središte korporacija i nalaze se nekoliko kompanija unutar Skywaya. Svaka kompanija zadužena za određene stvari. Na primjer, jedna je za proizvodnju, druga je za pro, promidžbu, treća je za izgradnju jednog parka prezentacijskog parka. I upravo taj park iziskuje najviše sredstava i prezentacije na raznim sajmovima. Sada već imamo preko deset svjetskih sajmova na kojima smo bili prisutni i na svakom sajmu smo dobili, ja sad govorim u ime skyway ja sam isto samo jedan mali investitor kao i vi, ali smo u jednoj velikoj zajednici koja broji oko 250 tisuća ulagača, iz preko 160 zemalja širom svijeta i to je sada već jedan jako ozbiljan posao. <gled> Zašto ima toliko ulagača? Zato što se kompanija odlučila sistem investicije crowdfunding. Vi danas možete vidjeti, pročitati na internetu mnoge kompanije koje startaju, pa evo ova najnovija kod nas u Hrvatskoj da su u gradu, mislim da je to u Križevcima bilo, ja sam baš i objavio, odlučili se da građani investiraju u zelenu energiju, znači u solarne elektrane, i svako će dobiti, oni kažu kamate, to je tako ružno rečeno, nisu to kamate, to je prihod i negdje 4,5% godišnje od njihovih uloga će imati u sljedećih 30-40 godina. I to je odlična investicija, u banci dobijete manje od 1% i znate da ste uložili u nešto dugotrajno, trajno, pa tko koliko je mogao, neko je stavio 100 kuna, neko je stavio 1000 eura, neko možda i više. Znači, crowdfunding će sve više i više biti zastupljen u svijetu. Zato su i bili skeptici, što se tiče Skywaya, jer su mislili da se radi u nekoj novoj MLM kompaniji koja će pokupiti novce od ljudi, i, i ovaj direktori vlasnici će negdje zbrisati kao što se to običava i biti. Međutim, grno su se prevarili jer Skyway čvrsto stoji na zemlji i to u Bjelorusiji. A ono što možemo danas vidjeti je da se certifikati izdaju u raznim zemljama. Mi sada već imamo gotovo 50 certifikata i patenata. Zaštićeni su patenti u mnogim e, zemljama. Ovo što vidite e, je u Kanadi. Pa imamo sada nedavno, evo, 30. maja, svibnja, e, tri patenta u u Ukrajini i, evo, najnovije, u Sjedinjenim američkim državama. Dakle, tu je zaštićen patent. Naravno, krenulo se to u, i u Kini, pa Australiji, pa Bjelorusiji, naravno, Rusiji, Japanu, Europskoj Uniji, imamo neke svjetske patente i tako u pojedinim zemljama se zaštićuju ovi patenti. Svaki taj patent isto košta novaca i to ne malo i dugotrajan je proces od 6 mjeseci pa neki patenti se čekaju i nekoliko godina. Dakle, to je isto jako važno. E, zašto? Zato što Skyway želi postati jedna velika moćna kompanija koja će izgrađivati u čitavom svijetu... E, Takve dionice gdje će se ljudi svakodnevno moći prevoziti uz rekli smo vrlo povoljnu cijenu i najsigurniji naj način prijevoza. Upravo zato Skyway Capital kao jedna kompanija koja radi u službi Skyway korporacije, odnosno GTI to je matična kompanija Global Transport International i Skyway Capital je jedna od tri kompanija koja prikuplja novac putem crowdfundinga. Evo mi smo dakle članovi Skyway Capitala i ono što često ljude se ljudi pitaju što će se dogoditi sa Skyway Capitalom on nastavlja i dalje raditi i bit će novosti što se tiče Skyway Capitala. To ćemo još govoriti nešto o tome. Imamo jednu novu informaciju, a to je da naš poznati, prekrasan, po meni najljepše vozilo, Unicar, koje ima dva puta po tri sjedala, znači šest sjedećih mjesta ima taj Unicar. Evo ovako je izgledao prvi put kad je bio predstavljen u 10. mjesecu prošle godine u Minsku na izložbi, kasnije u Moskvi i sada su ga dopremili u Ekotehnopark gdje će se sada raditi kao i za sve vozila koja su već tamo znači testiranja u realnoj vožnji, ispitivanje, poboljšanja nekih grešaka mana i naravno patentiranje dobivanja dozvola za javni prijevoz. Znači sve ono što je potrebno, to će isto trajati 3-4 mjeseca, ja vjerujem. I evo ovdje u Ekotekno parku gdje smo bili prošle godine, tu je sada prevežen i tu kreću ta prva testiranja. A broj vozila se može povećati ovisno o intenzitetu prometa putnika. <gled> dakle, ako imamo veći obujam putnika, onda se poveže više, ako je manje, onda može i manje. Evo, vidite da već radnici rade na tome. Nije fotomontaža, ja sam bio tamo i 5000 ljudi je bilo, a ove godine mi ćemo od 2. do 6. 8., pa gledam sada već. Iako ovom prilikom molim da mi se svi jave da potvrdimo, dakle moram imati spisak radi organizacije svega, ali procjenjujem između 30 i 40 ljudi iz naše regije je već kupilo ulaznice za EcoFest i kupilo je aviokarte. Dakle e, pokupit ćemo ovih dana kompletan spisak, jer idemo svi, znači osmog će biti taj EcoFest, i tamo ćemo moći sve vidjeti ove stvari. Zatim imamo informaciju, evo samo da se prešaltam, jedan od najvećih informatičkih portala SAD-a, a posvećeni inovacijama, visoko tehnologiji i ekologiji, objavio je članak koji gleda Skyway tehnologiju kao alternativni alat za razvoj gospodarstva Ujedinjenih Arabskih Emirata. A sadašnji trend arapskih emisija je potraga za novim tehnologijama i infrastrukturnim projektima koji mogu širiti izvore prihode zemlje i postupno smanjiti udio komponentne sirovina u formiranju bruto BDP-a. Tako da nekoliko milijardi američkih dolara će Emirati izdvojiti za izgradnju ovakvih znači, tehnoloških rješenja. I mi znamo da smo prisutni u Emiratima, da imamo potpisane ciljane projekte koji će se tamo graditi. Još malo da se vratim na EcoFest. O 4.8. će na festu biti potpisan prvi turistički ciljani projekt, i to ni manje ni više nego u Švicarskoj, to je službeno sada objavljeno, to je jako važan podatak, a još jedan projekt će biti iz Argentine, teretni ciljani projekt, dakle teretni sustav, to će biti iz rudnika litija gdje će znači od tamo prevoziti liti iz tih rudnika vjerojatno do brodova ili do proizvodnje i što se tiče Eko festa i neposredno nakon toga još desetak novih projekata je u planu da Skyway potpiše. A ono što je nama interesantno da svi ti projekti će ići preko Transneta, to jest preko, preko Skyway buduće kriptovalute, znači blockchain tehnologija. A ono što nas zanima, mi znamo da smo sada 11. fazu preskočili, ušli smo u 12. fazu, jer u Emiratima su investitori ili investitor, kupili otkupili jednu fazu i uložili 25 milijuna dolara. Ja mislim da je to što se tiče sigurnosti Skyvea nama ovako koji nismo tamo svaki dan u kompaniji jedan jako važan podatak. Ako je neko stavio 25 milijuna dolara uložio u ovu kompaniju, onda mislim da on je samo onako slučajno vidio pa svidio mu se ne znam judi bajeki, ajde ja ću uložiti 25 miliona. Sigurno da je to dobro e, provjerio ovu kompaniju, razgovarao sa svojim stručnim financijskim timom i donio jednu odluku da investira takav novac. Mi sada imamo informaciju i junitski je to potvrdio da je vrlo lako moguće da za vrijeme festa oni kažu da preostale tri faze, znači 13., 14. i 15. faza, da se isto to proda velikim investitorima. Onda nama ostaje ovih naših 25 milijuna u 12. fazi. Ja mislim da je već oko 5 milijuna i prodano, jer mjesečno 5 do 10 milijuna dolara radimo prometa i... Moje, moje pretpostavka, to nije sa službena informacija, ali mislim da će do 9. mjeseca završiti financijski dio, financiranje i što se tiče osnivačke dionica neće biti u prodaji sve do izlaska na burzi kada znamo da starta sa jednim dolarom. Ono što je meni još posebno važno da su objavili službeno da 4.8. kreću novi hibridni paketi. Dakle, da sam ja na njihovom mjestu, ja isto ne bi davao te pakete prije nego što se ne rasprodaju osnivačke dionice. Dakle, to je isto jedan još od pokazatelja, osim Junicki što je rekao da je moguće da će prodati, je što startaju sa tim hibridnim paketima, mi ćemo imati kao članovi Skyway Capitala najbolju cijenu, dakle imat ćemo jednu privilegiju, a hibridni paket se sastoji od 80% Skyway dionica za određeni ciljani projekt i 20% tokene. Dakle, to, to će biti e, paketi koji će u sljedećih 10, 20, 30 godina e, moći mi, gdje ćemo mi moći ili investirati ili prodavati, odnosno preporučiti nekome dalje. I to je po meni drugi pokazatelj da ozbiljno misle da zatvore taj financijski dio. Što se tiče kriptovalute, pa možemo reći da su u najboljoj zemlji, jer u Bjelorusiji znamo, evo stavit ću ovdje i link, da je Lukašenko, predsjednik Bjelorusije, odlučio privući investitore kompanije koje rade sa kriptovalutama i u sljedeći pet godina apsolutno svaki porez, znači nema apsolutno nikakvog poreza, ni na transakcije, ni na prihode, dakle, sve je legalizirano i s pet godina nijedna kompanija ne mora plaćati nikakav porez što se tiče transakcije sa kriptovalutama i zato su upravo i odlučili da tamo to i bude. A koje ćemo pakete imati što se tiče veličine i tako nekih sitnih detalja, to me nemojte pitati jer mislim da ćemo to sve dobiti u osmom mjesecu. Oni koji budu bili tamo će iz prve ruke, a mi ćemo se potruditi da vama ostalima koji ne možete biti u Minsku, odnosno Marini Gorka, drugog do šestog osmog, onda ćemo vam poslati sve te nove informacije. Zatim, ne smijemo zaboraviti da će 18. do 29. biti još jedan sajam u Berlinu i tamo će tvrtka predstaviti novu obiteljsku, novo obiteljsko vozilo, kompaktni Unibus, koji je sposoban za brzine preko 500 km na sat. A odlučili su se za to vozilo, da bude prvi koji ide 500 na sat iz razloga što će ga nakon sajma u Berlinu prevesti u Ekotehno park i tamo će ga već moći testirati na trenutno 1,2 km dionici. Dakle, on već tamo će se moći raditi prva testiranja. Evo to je što se ovih informacija. I ovo smo rekli. Da. Evo, znači, svečana najava na Ecofestu, svi ti novih informacija, potpisivanje ciljanih projekata, ova godina će biti jako uzbudljiva, puno toga se događalo, puno smo i radili, putovali, trudili se da damo sve nove informacije svim ljudima i ja vjerujem da evo znači još 6, 7, 8, tri ili 4 mjeseca po mom mišljenju ćemo moći nuditi dionice i mislim da je to feri i korektno da to ostane u 12. fazi, a ove preostale faze neka proda velikim investitorima, jer kad se zatvori ta financijska konstrukcija, nakon toga idu pripreme za burzu, iako su oni već predali papire na Tokio i London. I da nekome pitao neki dan da će biti u dolarima ili u funtama, pa mislim da će biti u dolarima, jer za sada sve svjetske burze rade znači, u dolarima, ali nije to sada bitno. Ako netko bude htio unovčiti dio svojih dionica na burzi, preko brokera će moći prodati i znači pretvoriti te dionice u neku valutu. A oni koji ne budu željeli prodati, oni naravno će uživati dugoročno, vrlo, vrlo dugoročno, čak i vaša djeca i unuci vjerojatno će moći dobivati prihode od dividendi. Ako uzmemo da će ova kompanija raditi, ima neki izračun koliko kilometara svake godine, pa stvarno dividenda već na nekoliko, na 200-300 tisuća dionica, kako sam gledao tamo izračun, ljudi će si moći riješiti financijsku situaciju do kraja života. Ne znamo koliko će to biti, točno, to niko ne može naravno ni predvidjeti, ali što više bude ciljanih projekata izgrađeno, što više ljudi se svakodnevno budu vozili, a ja mislim da ljudi ne fali na ovom svijetu, samo u nekim zemljama ima preko milijardu, Kina i Indija na primjer, i oni se svakodnevno voze. Kad pogledamo, danas je prometni kaos u čitavom svijetu, da li na zapadu, da li na istoku, ljudi se moraju voziti, nalaze se svakojaka rješenja koja e, iziskuju puno novaca, izgradnja jedne pruge, željezničke pruge, pogotovo neke moderne željeznice, jako mnogo košta. Moderna željeznica koja ide sa onom magnetnom tehnologijom, posebno puno košta za održavanje, što kaže jedan naš suradnik iz Sloveniji, treba jedna nuklearka da bi opskrbila električnom energijom. Zato je Skyway ima jednu veliku prednost, što je potpuno ekološki, vrlo je tih, podignuto na višu razinu, tako da se izbjegnu nesreće i to izgleda ovako kao što vidite na ovoj slici. Dakle, nitko još nije tako nešto osmislio, ovakvu tehnologiju nitko nema, dakle, konkurencije još nemamo, ali oni koji rade neke vrste željeznice zračni promet oni koji se bave prodajom nafte njima naravno skyway smeta i smeta će im ali skyway ide na ulazi na mala vrata skyway nudi rješenja za postojeću infrastrukturu i to je jako dobra teorija gospodina Junickog, koji je prvi čovjek kompanije, koga ćete moći upoznati. Ja sam ga upoznao u Minsku, jer na taj način on rješava probleme neke ulice, neke dijelove grada, međugradski promet, a na kraju, kad se jednom uđe na mala vrata, onda će se izlaziti na velika vrata i polako će se implementirati u čitavom svijetu. A mi koji budemo suvlasnici dionica i nećemo ih žuriti prodati, mi ćemo onda imati dobiti od toga. Evo Nikola je danas stavio u našu Facebook grupu da će, evo samo da nađem, da će jedna kompanija, i to Apple, uskoro vrijediti bilijun dolara, znači tisuću milijardi, što bi reklo se u našim novcima. zašto? Zato što ima mnogo korisnika koji svakodnevno kupuju mobitele, telefone, razne, razne računala, kompitere, laptope i tako dalje. Što više korisnika, to je veća vjerojatnost. Skyway može postati izuzetno velika kompanija, a svaki ciljani projekt od 10 milijuna dolara najmanji do, imamo sad već 42 milijarde dolara, potpisani ciljani projekt, to sve povećava vrijednost ove kompanije. Već sama kompanija kada je nastala i kada su Englezi uzeli u obzir sve te izume, patente i tehnička rješenja koje je gospodin Junicki predao, već tada su 2014. godine procijenili, to je neovisna revizorska kuća u Londonu, procijenjena Skyway kompanije na 400 milijardi dolara. Znači strašno puno, nevjerojatno, a koliko tek sada vrijedi sa ovom tehnologijom. Sami izum je jedan kotač, zna se da je jedan kotač jedan od najvećih izuma na svijetu, a Junitski je to doveo do savršenstva. Dakle, napravio kotač koji ujedno i elektromotor koji pokreće i vozi. Dakle, to je nešto sasvim novo i zahvaljujući tome su ova vozila vrlo tiha i vrlo mala potrošnja. Zatim podigao je na drugu razinu, baš sam gledao sad u nedjelju, jučer, jedan video gdje objašnjava koliko je koeficijent otpora zraka manji u odnosu na vozilo koje se kreće na tlu. Jer to vozilo koje se kreće na tlu stvara se vrtlog zraka koji od nazad ponovo koči to vozilo. A kad se digne, onda je, vidite, CX 0,05, dakle, daleko, daleko bolji koeficijent. I naravno, na taj način je puno manja potrošnja, manje šum zraka, a Skyway nudi mnoga rješenja. Rješenja za međugradski promet, rješenja za gradski promet, rješenja za problem vožnje, umora vozača, dakle, unibike koji je odličan za prijevoz od 1 do 8 osoba. Dakle, možete svoju obitelj pokupiti i voziti se i možete i spavati, uživati i Ima, imate privatnost. Dakle, e, znači, ne, nešto sasvim novo. I naravno za teretni pro, program i za program Luka. Ono što je važno, da SkyWay se ne oslanja na naftne izvore, koje će prije ili kasnije presušiti. Neki kažu da još ima ne znam koliko milijardi tona nafte, barela i tako dalje, a neki kažu da se obnavlja nafta. Ali i jedno i drugo, šta god da bude, Skyway ne računa na to. Računa na neiscrpne izvorne energije, a to je energija sunca, vjetra, koje se pretvara kasnije u električnu energiju, a pokreće ova vozila. Jedan od velikih prednosti što se Skyvi može izgraditi gotovo na svakom tlu. Da li je to močvara, da li je to uz obalu more do 35 metara dubine, planinski masivi, rijeke, dakle svugdje se može izgraditi i ne predstavlja problem prirodi i Skyway uvijek kaže da se najmanje upliču u prirodu dakle ostaje priroda netaknuta jedna moderna stanica ovako izgleda gdje će se ljudi moći ukrcati iskrcati i e, prevoziti sa ovim načinom prijevoza e, teretni program se može ugraditi implementirati u svaku postojeću tvornicu preradu voća povrća neke rude, sirovine i jednostavno se oni navode, postavi im se određena destinacija i ta vozila dakle, bez vozača sa vlastitim pogonom se voze. Električnu energiju dobivaju znači preko šina. A u slučaju kvara automatski se detektira da je vozilo u kvaru. Specijalni dronovi će doći i otkloniti kvar. Međutim, svako vozilo je e, e, ima tu mogućnost da ako i ne bi bilo električna energija još 20 minuta sa vlastitom baterijama se vozi. A sljedeće vozilo koje ide iza njega, ako je ovaj ostao prvi u kvaru, može ga gurati i doći do destinacije. Dakle, na to je isto junitski mislio. Evo Južna Amerika, ovo je Bolivija, Argentina, Brazil, dakle to su Uruguay, to su zemlje koje su isto jako, što se tiče cestovnog i željezničkog prometa, zaostale. I imaju veli, to su velike zemlje, ogromna prostranstva, džungle, vidite puno rijeka, močvara i e, siromašne su zemlje jednostavno nemaju ne, nisu imali te mogućnosti izgradnju novih modernih autocesta. Naravno, neke gradove velike su povezali, ali za ostalo nije bilo sredstava i onda tu možemo vidjeti one najstrašnije ceste u Kolumbiji i u tako južnoameričkim zemljama kako se kamioni, automobili voze. Mi imamo jedno rješenje koje nije skupo a dugotrajna je od 50 do 100 godina i evo zato sada i Argentina a znamo da Uruguaju ima i čekamo sada informacije iz Brazila koje, koji će to biti ciljani projekti. Već su postojeća vozila vidjeli smo u informacijama da u ekotehnoparku se već testiraju. Ovo je isto jedno vozilo koje je sposobno ići 500 km na sat i apsolutno ne smeta prirodi. Dakle, ne može udariti u druge životinje i ostavlja znači, prirodu netaknutu. Zatim imamo luke, velike svjetske luke imaju jedan problem što brodovi moraju tjednima čekati na utovar jer kapacitet je premali. Skyway ima rješenja da postojeće luke poveća obim i praktički jedan tako veliki brod, teretni brod u 17 sati iz tovari i isto toliko vremena za utovar. Dakle, i to imamo već potpisane ugovore koje će se početi graditi. Što se tiče cijene izgradnja, Skyway ima ogromnu prednost na sve ostale i na klasičnu željeznicu, kamionski promet, na metro ili na magnetno. Što se tiče e, ekologije, isto je velika prednost, održavanje, isto smo najniži i što se tiče sigurnosti, dakle u odnosu na sve ostale transporte. Prvo su krenuli 2016. u devetom mjesecu u Berlinu, da bi nastavili u Indiji, Indoneziji, Emiratima, Rusiji, Bjelorusiji i ne znam još kojim zemljama. Uglavnom za godinu i pol dana su negdje na 15 svjetskih sajmova bili i sad je su bili prije 3-4 dana u Bjelorusiji na jednom forumu, a ovo će biti opet u Berlinu, najveći sajam željeznica. Inotrans i jedva čekam da upoznam i najbrže vozilo Skyway-a preko 500 na sat. Ovo je bio sajam od 9. do 11. četvrtog u Dubaju. Znamo da su tu i potpisali taj ugovor za 11. fazu, znači tu su investitori otkupili fazu. Evo bili su i naši članovi upravnog odbora tamo. A ovo je Eko tehnopark, 35,8 hektara i tu ćemo moći vidjeti kako se testiraju ta vozila, kako je izdržljivost te pruge i svaka delegacija koja želi naručiti nešto dolazi vidjeti ovaj katalog uživo. Dakle, tu možete vidjeti, provozati se. Vidjeli smo u videu prije ovoga webinara da je delegacija Jekaterimburga, pa delegacija San Marina, delegacija Švicarske, Brazila i tako dalje. Znači, Skype pregovara sa delegacijama na razini ministarstva, pa čak i sa nekim pre predsjednicima država i naravno velikim privatnim investitorima koji su najčešće investitori u ove projekte ovo su slike iz eko parka koje smo kristijan i ja snimali tamo tako da vam dočaramo da vidite da je to stvarno dakle nije fotomontaža sjedili smo opipali smo neki su došli pa su i poljubili ta vozila eto ljudi su zavoljeli Skyway, jedan je preskočen. Znači, Unibus sa 12 mjesta, koji služi kao mini tramvaj, ali naravno do 168 mjesta se mogu povezati. Unibike, specijalno vozilo, ovo je za dva putnika, gdje možete raditi određene vježbe, malo okretati pedale i trošiti vlastitu energiju. Evo Unicar, koga nismo vidjeli, on će biti isto sada, znači prebačen je u Eko Tehnopark. <gled> Postoje brojni ciljani projekti od Australije, Indonezije, Indije, Ujedinjenih Arabskih Emirata, koji su potpisani, koji su u fazi već ili pred izgradnju, ili evo sad ćemo vidjeti ako Junitski nam bude htio otkriti, ali Posebno naglašavamo emirate gdje e, arapi mogu isfinancirati ove projekte, a i Indija koja je mnogo ljudna zemlja i znamo da u Indiji 90 veliki pametnih gradova su isprojektirali i žele modernizirati kompletnu ovu prelijepu veliku zemlju. Isto tako 4,5 miliona kilometara puteva žele sagraditi a mi gradimo gradove gradimo modernu željeznicu u Abu Dhabi imamo ciljani projekt koji je financiran dakle ove otoke će Skyway povezivati i izgraditi, ja sam rekao kad krene tamo granja i budemo dobili informacije prve slike zaletit ćemo se u Abu Dhabi usput pogledati Dubaj pa ćemo snimiti, poslikati. Ima jedan projekt kod Dalai Lame. Pa Brazil, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, San Marino. Evo, delegacije San Marine bili su dva put i oni isto žele dakle. Dakle, ova godina, 2014. je bila početak svega, 2015. je bila prvo financiranje i startanje izgradnje ekoparka, 2016. je bilo prezentacija na prvim sajmovima, otvaranje za Unibike 11. mjesecu, 2017. je 1.7. prošle godine svečano otvaranje sa 5000 ljudi ekoparka, čitave godine dobivanje certifikata patenata, a 2018. Po meni završava se financijski krug i početak izgradnje ciljanih projekata. Neka 2019. bude izlazak na vanjsku burzu i nastavak prodaje određenih ciljanih projekata za sve one koji budu željeli još dalje i raditi. Dakle, mi smo sada u 5 do 12, nalazimo se u takvoj fazi gdje još uvijek možemo kupiti ove dionice i po meni još uvijek su isplative. Zašto? Pa ako kupite jedan Inotrans paket, nazvan po Berlinskom sajmu, vi ćete za 1000 dolara dobiti 45.000 dionica, a sa prvim danom izlaska će to vrijediti 45.000 dolara. Ja mislim da je investicija za dvije godine da vam tisuću naraste na 4.500 dolara je odlična investicija. Jer imate investiciju u jednu modernu tehnologiju koja će zavladati svijetom, koji će moći i morati koristiti ljudi širom svijeta jer se svakodnevno vozimo na posao, na odmor, u posjete, u shopping, u dječji vrtić, dakle, Svakodnevno se vozimo u školu, fakultet i e, ljudi će to koristiti svaki dan. Ako taj Inotrans paket u ovoj fazi kupite drugi puta, treba biti u roku 30 dana, dobit ćete 55.000 dionica, a treći, četvrti ili više puta imate 65.000 dionica. Za brzi start od 600 dolara dobit ćete 21.000 dionica. Ako platite oba dvije rate, dva put po 300, do, u roku oko 24 sata imate dodatnih 6.000 dionica. Imamo takozvana VIP ulaganja. Od 5.000 dolara jednokratno dobijete 300.000 dionica. Ako taj paket želite platiti na 10 mjesečnih rata, Onda ćete imati, pa moramo vas manjiti, onda ćete imati 275.000 dionica. Ako odjednom platite paket od 10.000 dolara dobijete 650.000 dionica, ako ide na 10 mjesečnih rata dobivate 600.000 dionica. Paket od 25.000 dolara nosi 1.675.000 dionica, ako ide na 10 rata po 2.500, onda imate 1.550.000. I premium, najveći paket, 50.000 dolara, 3.500.000 dionica, ako je 5.000 mjesečno na 10 rata, imate 3.250.000 dionica. sljedeći. Start paket nosi 7750 dionica, 10 mjeseci po 25 dolara, ukupno 250 dolara. Ako uplatite prve dvije rate, odjednom dobijete dodatni 750 dionica. Senior paket, 10 mjeseci po 50 dolara, znači 500 dolara je cijena, 17.500 dionica. Stabilni ili steady 100 dolara mjesečno 10 mjeseci 40.000 dionica. I biznis 10 mjeseci po 200 dolara 86.000 dionica. Za svaki paket ako platite dvostruku prve dvije rate odjednom, dobijete znači, dodatni bonus. Ako želite pokloniti dionice vašem djetetu i da bude na njihovom imenu, možemo odabrati jedno dva paketa. Imamo ovaj za mališane ili za studente. Svejedno je da li imao djete jednu godinu ili sedamnaest i jedan i drugi paket i više paketa se može uzeti na njihovo ime. Potrebno je napraviti jednu registraciju, odnosno verifikaciju u vašem back office sa djetetovim podacima i nakon toga kada se odobri verifikacija možete pristupiti kupovinu paketa. 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 26.325 dionica ili 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 67.500 dionica. I na kraju imamo tablicu. je. U tablici sve ovo imate u vašem back office-u, dakle čim se registrirate, možete to vidjeti. U ovoj tablici već možete kupiti najmanji paket od 255 dionica, 15 dolara košta. 690 dionica košta 30 dolara, 1250 košta 50 dolara i tako do 12 milijuna dionica koje košta 150 tisuća dolara. Dakle, svako po svojoj želji i mogućnostima može sebi priuštiti dionicu određeni broj dionica. Crowd investing je tako osmišljen da nema nekog velikog limita, recimo neke kompanije su izdavale dionice, ali sa 100.000 dolara se moglo ući. Ovdje praktički vidite sa 15 dolara vi možete već kupiti sebi nekoliko dionica. Ali ja mislim da 25-50 dolara mjesečno na 10 rata si uglavnom svako može i to priuštiti. Ova 12. faza, rekli smo, i to će biti po meni i posljednja faza, moguće da bude još koja, ali po svemu sudeći, sada je već toliko sve krenilo da, da će se rasprodati i ja vjerujem tamo 8. 9. mjesec ćemo još moći kupiti ovo, a nakon toga samo sa ciljanim projektima. Zašto je dobro imati osnivačke dionice? Zato što je to osnivački kapital, sa time se izlazi van na vanjsku burzu, rekli smo Tokio i London, sa jednim dolarom, ovdje već u tablici i možete vidjeti da je cijena paketa po nominalnoj vrijednosti. Dakle, čim se izjednači tržišna vrijednost, tada kompanija ide van na burzu, a tržišna vrijednost će se povećati sa što više prodanih ciljanih projekata koje kreće u izgradnju i na taj način dakle, bit će realna cijena. Nakon izlaska na burzu, znam da mnoge brokerske kuće, veliki fondovi, prate Skyway i će, željet će kupovati masu, masu dionica. Na taj način je lako moguće da ono što bi se reklo navodnicima preko noći se duplira pa i u više struči. Zato moj savjet ne žuriti sa prodajom dionica. Jer ova kompanija razmišlja dugoročno i jedino tako i može i opsati. Evo ja bi imao večeras za toliko obavještavat ćemo vas i dalje, a sa mnogima od vas se vidimo ovaj i sljedeći tjedan. Ako ima netko u Minhenu, imamo jednog gospodina koji treba pomoć za kupnju paketa, pa evo neka mi se javi ako je voljan, možda telefonski ili naći se. U Minhenu ja ne znam tko ima od naših tamo da pomogne čisto izabrati i platiti, možda sa karticom ili tako nešto. Evo, ja vam želim puno uspjeha u vašem daljem radu. Vama koji ste samo investirali, pratite naše informacije, kažem najviše na Facebook stranici gdje imate sve ono što saznamo, čujemo, dobijemo od kompanije i e, trudimo se dati svaku informaciju dakle ništa ne sadržavamo za sebe sve vas pozdravljam i želim vam ugodnu večer i dalje